Osoba s kojom dugo radite jeste Lidija Bačić-Lile, u Hrvatskoj je pomama za njoj. U Bosni i Hercegovini naši gledatelji su mogli gledati u novogodišnjem programu i u našoj emisiji HP Show sa našim Amelom. Taj projekat koji vi gurate godinama je zaista na jedan način fascinantan. Kako ona ruši predrasude, kakve pjesme ima, to jest kakve vi pjesme pišete, nekako zaista sa strane uživanje gledat kako neko uspijeva. Hvala. Pa mi smo, mislim da smo tek na pola puta, koliko god je to veliki uspjeh, ja mislim da će još bolje pjesme za nju napraviti, da smo probili neke granice, neke levele. Pomaknuli smo generalno pristup pjevaču, pristup muzici, pristup prije su u Hrvatskoj si morao biti ovisan o medijima da bi uspio, a ona je probila te granice sa svojim društvenim mrežama i načinom komunikacije s ljudima, svojim glasom, naravno, mojim pjesmama, spotovima i generalno pristupu jednoj karijeri. Mislim da smo stvarno pomaknuli granice i za nas se dosta stvari u Hrvatskoj događa nakon što smo mi to napravili, ali kažem, mi smo tek na pola puta i tek čekajte prave pjesme, stvarno. Sad sam još osvješteniji šta je Lidija, šta mogu ja s Lidijom napraviti. Malo smo se tražili, pročistili. Ona je došla na jedan još veći level u Hrvatskoj i mislim da će sad i regija ići dobro. Već se to događa u Bosni, polako otvaramo. Makedonija, Crna Gora, u Sloveniji je Lidija uvijek na koncertima, ali meni se čini da jednostavno mora doći do te, zašto radim s Lidijom, zato što mora doći do smjene generacije nekako, bar u Hrvatskoj moraju doći sad ta jedna nova generacija, ljudi da pokupi sve lovorike, jer nisu one za garantirane, samo jednoj ekipi. To je otprilike moja generacija, uz dužno poštovanje Toni, Severina, Nina, Grašo, to su sve ljudi koji imaju velike karijere, ali mislim da jednostavno za napredak jedne scene mora se događati da se dogode i neki drugi pjevači. Ne možemo stalno iste imati. Dobro, evo kada smo spomenuli Lidiju, ona zaista svojim atraktivnim izgledom, kada je čovjek vidi, hoću da kažem, pjevačice kada na sceni. U Bosni i Hercegovini u regionu imate puno pjevačica koji izgledaju lijepo, ali nemaju dobre pjesme i ne znaju tako dobro pjevat, pa je u montaži, u studiju malo poravnavaju sve. A mi smo evo uživo vidjeli da je Lile suprotnost toga. Ona pjeva odlično, vi ste odlične pjesme napisali. Cijeli jedan komplet proizvod je nekako na mjestu. Gdje je vidite za 5 do 10 godina? Pa ja je vidim za 5 godina već u dvoranama sa najvećim hitovima. I u poziciji da je apsolutna najveća faca u Hrvatskoj, što je teško jer stvarno imamo velike zvijezde, ali čovjek mora raditi nešto u što vjeruje i ne vidim šta može zaustaviti Lidiju, jer prošao sam stvarno puno pjevača i pjevačica, znate i sami da sam radio i sa, kažem, i Oliverom, i Harijem, i Ninom, i Vanom, i Zoricom Konđom, koja je sjajna pjevačica. Čak sam radio i Terezu Kesoviju, tako da znam sve o tome i ona je sjajna pjevačica, dobra osoba, veliki radnik. I mislim da stvarno njeno vrijeme dolazi. Evo, koliko god se sad čini da je ona u nekoj kulminaciji, tek će biti još kulminacija na kulminaciju. Zadovoljstvo mi je to. I baš zato sam i krenuo raditi s Lidijom, jer želim malo osvježiti našu scenu i mislim da ona zaslužuje apsolutno dobrog autora, kao što sam ja. A kako piše